Pozdrav i dobrodošlica svima, ja sam Lucija Hrstić i danas ću vam predstaviti svoje usluge aranžiranja za različite glazbene sastave i način na koji isti ostvarujem. Prije svega napominjem kako sam te iste usluge objavila i na Facebook stranici Notni kutak, koju možete na jednostavan način pronaći. Evo ovako. I ovdje na izvornom postu vidite usluge koje stranica nudi, to su instrukcije i aranžiranje prema cijeni od 2 marke po jednom konvertibilnom, po jednom taktu. A sada ću vam pokazati kako ta vrsta aranžiranja funkcionira. Prije svega, dužnost klijenta je, kada naručuje skladbu, dostaviti vam ime, prezime autora te naslov skladbe. A nakon toga vi uz izvorni notni zapis krećete u obradu. Tu obradu ja isto radim u računalnom programu Sibelius, no budući da je u ovom Loom rekorderu kvaliteta zvuka lošija, ja ću odmah preći na izvorni PDF zapis. Otvorit ću ga i vidite da je i u PDF zapisu morate također u izvorni Sibelius program unijeti podatke kao što su autori teksta, glazbe, izvođača i obrađivača, glavni naslov, vrstu obrade i oznaku za tempo i kako ćete formirati cijenu izrade, odnosno aranžerskog uratka, po broju taktova. Dakle, vidite da Sibelius sam numerira taktove, počevši od prvog takta drugog reda pa sve do kraja. I shodno tome vidimo kako naša skladba sadrži ukupno 36 taktova. Zapamtimo taj broj jer ćemo od njega oduzeti ponovljene taktove, a to su 2 takta pripjeva, evo ga, takt 23 i 24 su isti kao 26 i 27, te ponovljeni uvod što je ukupno 9 taktova. 36 minus 9 je 27 i taj broj 27, što je zapravo broj različitih taktova, množimo sa 2 zbog navedene cijene. 27 puta 2 je 54, što znači da je vaša cijena izrade 54 konvertibilne marke i na taj način je vrlo lako doći do izrade i odnosno cijene, a isporuku s klijentom je lako dogovoriti u nekoj drugoj valuti. Evo ovdje prikaz evidencije koja se šalje klijentu. Evo, ovdje vidite izračun za navedenu skladbu koja se također prikazuje klijentu i na taj način zapravo potvrđujete svoj izračun. Ali ono što je vrlo bitno jest razjasniti tko su to aranžeri, tko su autori, a tko su obrađivači. Autor je osoba, bez obzira je li autor teksta ili glazbe, koja prvi put prezentira glazbu javnosti i ona, dakle, je odgovorna za plasiranje tog svog dijela u javnost. Aranžer je osoba koja u suradnji s autorom, glazbenim znanjem i studijskim tehnikama obogaćuje i plasira izvedbu tog dijela, a obrađivač je zadnja osoba u hijerarhiji koja nije nipošto manje vrijedna, nego ona u suradnji i s autorom i s aranžerom uz predočeni izvorni notni zapis prilagođava postojeću skladbu nekom drugom sastavu. Naravno, obrađivač uz glazbeno znanje i računalni program mora poznavati i karakteristike izvođača i karakteristike obrade kojoj izrađuje određenu skladbu. Ja osobno radim obradu u glazbenom programu Sibelius. U opisu ovog videa dostavit ću i sve potrebne linkove za rad i pokazat ću vam kako ćete svoj aranžman također prebaciti u MIDI i MP3 format. Nakon što ste završili obradu, želite je pohraniti, a nakon toga dolazite u prozorčić file i izaberete opciju eksport,
te PDF za izvorni notni zapis, odaberete vrstu partiture, a nakon toga je pohranite na svoju radnu površinu, te opcija MIDI za isporuku zvučnog zapisa koju ćete klikom na kvadratić eksport također pohraniti na radnu površinu. Kao što sam već ranije rekla, zbog lošije kvalitete zvuka u programu Loom nećete moći poslušati ovu skladbu. Ona će također biti dostupna kao datoteka na Facebook stranici Notni kutak, a za ostale informacije možete se obratiti i na moj mail, a ovaj ćete video također naći na YouTube kanalu. Ono što ću također napomenuti jeste da ne prihvaćate isporuku novca dok klijent u potpunosti ne potvrdi zadovoljstvo navedenom obradom, jer se aranžman računa naravno po broju taktova, neovisno o vašoj radnoj satnici i zbog toga se razlikuje od instrukcija, a kada klijent potvrdi svoje zadovoljstvo, isporuka može početi. Ukoliko se pokaže da klijent nije zadovoljan određenim elementom, ponovno ćete ponoviti isporuku uvažavajući njegove sugestije. To bi bilo to. Nadam se kako sam pomogla i kako će ovi naputci vrijediti i za vaš daljnji rad. Naravno, skrećem pozornost na opise videa. Želim vam puno uspjeha u plasiranju i kreiranju vaših glazbenih aranžmana i nadam se da će ovaj video poslužiti kao dobra uputa svim budućim klijentima. Srdačan pozdrav i doviđenja do sljedećeg susreta.